Je Bosna i Hercegovina. Ako ona problem, a dijelom očito je, onda treba blokirati koga? Finsku i Švedsku. Da bi se nagnalo valjda koga? Amerikance, Njemce, Francuze i ostale da to poprave. Dakle, to je stvar različite metodologije. Ovo je metodologija koja Hrvatsku objektivno stavlja u put. Metodologija koju mi koristimo je argumenata, dijaloga, razgovora i pojašnjavanja pozicije podređene Hrvata u Bosni i Hercegovini, koja nažalost ne traje od jučera. Ona traje 20 godina. A najeklatantniji primjeri su naravno izbori za člana predsjedništva, ali može biti još i loša situacija sa izborom predstavnika u domove naroda. Prema tome, mi smo od njega zabrinuti, angažiraniji i konzistentniji u zaštiti prava Hrvata u Bosni i Hercegovini. On ih se, nakon što je bio jaran Komšićev, jedan put sad sjetio, ali na način, on blokirao, ne bi on, nego to radi parlamentarna većina, jer to ne budu biti izdajnici. Dakle, to ne da nije viđeno, ne da nema nikakve veze sa ulogom predsjednika po našem ustavu, onda je važno da to razumijemo, da je to jedna politička igra koja ima za cilj destabilizirati instituciju u Hrvatskoj, destabilizirati vladu i naštetiti Hrvatima u Bosni i Hercegovini. To je ključno. Najdugovi